Oraška Posavina Koka, čije je ovogodišnje poslovanje i ostvarenje izvoza bilo uspješno, najbolji je primjer koliko unatoč dobrom poslovanju sve u pitanje mogu dovesti neuređeni odnosi u državi. Ulaganjem i strpljivim poslovanjem Oraška Posavina Koka ove godine je, zahvaljujući najviše ostvarenom izvozu od 1,5 milijuna eura i uspješnim plasmanom omega-3 jaja na tržište, ostvarila najbolju poslovnu godinu na zadovoljstvo i uposlenika i kooperanata. Ja sam zadovoljan s Kokom kako radim. Ako se bude dalje raditi, radit ću ako ima posla. Direktor i suvlasnik Posavina Koke, Marko Damjanović, i član izvoznog vijeća Bosne i Hercegovine. Na jučerašnjem sastanku u Sarajevu najavljivalo se i očekivalo da je sporazum o razmjeni roba između Hrvatske, Europske unije i Bosne i Hercegovine postignut. Međutim, uslijedilo je razočarenje. Mi smo jučer trebali dobiti informacije šta je pregovarački odbor sa 13.12. u Briselu zaključio, dogovorio, pregovorio da mi budemo na izvoznom vijeću informisani. Informacija o očekivanom dogovoru je izostala, a on je bitan, jer najveći izvoz ova firma ostvaruje u Hrvatsku, tako da ako ovako ostane, izvoz se mogao prekinuti ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Treba ovaj krug ljudi, drugim riječima vijeće ministara, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa i niz raznorazni ured za veterinarstvo, agencije za sigurnost hrane, trebali bi da promijene sustav, da se ozbilje i da jednom popiju dlanove i da počnu raditi svoj posao. Da li je i ovaj još samo jedan u nizu alarmantnih signala ispred rastuće neodgovornosti koja se širi od vrha prema svim slojevima društva?